U povodu Nacionalnog dana borbe protiv raka vrata maternice, 9. Hrvatskog dana mimoza, edukativnim akcijama diljem zemlje željelo se upozoriti na važnost prevencije i pravodobnog liječenja. Ta bolest godišnje u svijetu pogodi oko 500 000 žena. Rak vrata maternice gospođi Damjanović dijagnosticiran je prije 15 godina. Bila sam nemarna, kao što je većina žena nemarna za sebe, jer dok podmirimo obitelj, djecu i to, onda nekako najmanje mislimo na sebe. Bila sam relativno mlada, 36 godina sam imala kad sam mislila da se uopće bolest ne može dogoditi. A događa se svakoga dana jednoj ženi u Hrvatskoj. Želimo poručiti našim ženama, pa i mladićima, 3 stvari. Edukacija, cijepljenje, probir. Što je probir? Poziv ženama da redovito odlaze na ginekološke preglede. Preporučujemo jedanput bar godišnje. Glavni uzročnik raka vrata maternice je HPV koji se prenosi spolnim putem. Zbog toga se mnogi ustručavaju govoriti o ovoj zloćudnoj bolesti. Naprosto se ljudi osjećaju stigmatizirani kada se o njima govore, imaju jednu nelagodu i otići liječniku kod takvih problema, pa i njihova obitelj. Stoga mi ovakvim akcijama potičemo upravo to, bolesti se ne treba sramiti. Srama ne smije biti jer prognoze su crne. Svakog dana od te bolesti umire jedna žena. Akciju su podržale brojne osobe iz javnog i političkog života, ali i brojni građani. Svaka žena bi to trebala obaviti na vrijeme i čim prije, tim bolje. Ja to obavljam redovito. Podržavam žene i zato sam došao to uzeti. Mali doprinos koliko može za jednu ružicu, ovu mimozu kao penzioneri, ali je dobro. Armin, što to imaš u ruci? Mimozu. A što ta mimoza znači? Borba protiv raka. Mimoze su rasprodane, a sav novac bit će doniran zajednici pacijenata oboljelih od raka Sveti Juraj.